iz Katekizma Katoličke crkve broj 389. Nauk o istočnom grijehu, da tako kažemo, jest naličje radosne vijesti da je Isus spasitelj svih ljudi, da je svima potrebno spasenje i da je spasenje ponuđeno svima Kristovim dobročinstvom. Crkva, koja ima misao Kristovu, dobro zna da se ne može dirnuti u objavu o istočnom grijehu, a da se ne ugrozi Kristovo otajstvo. Ima onih koji odbijaju činjenicu istočnoga grijeha, ali usprkos tomu ta činjenica ostaje. Ona se može zvati i drugačije, kao recimo sklonost nasilju, urođeni egoizam, gramzivost, netrpeljivost prema drugčijem, často hlepljivost i slično. Ali uvijek ostaje činjenica da je nešto trulo u dnu svakog ljudskog bića. Istočni grijeh je izvor svega što ne funkcionira kako treba u pojedincu i u društvu. Grijeh nije samo zlo. On je zamršeniji od zla. Grijeh je konfuzija, zbrka svih stvari u odnosu na nas same, bližnje i Boga. U njemu su poremećene sve razine našeg bića. A istočni je grijeh jer izvire, istječe iz pradavnina. Onaj tko prihvaća činjenicu istočnog grijeha u sebi i drugima, u mjeri koliko ga postaje svjestan, mijenja svoj način života. Pazi da drugoga ne slomi, ne opterećuje ga previše, ne očekuje od drugih ono što ne može dati, ni sebe ne precjenjuje. Pazi na svoje korake. Ja sam ranjen istočnim grijehom i bližnji je isto tako ranjen. Lijek postoji i nužno ga je upotrebljavati. Lijek je milost Kristova koja me prosvjetljava da sve dublje uviđam tragične posljedice istočnoga grijeha i još se dublje oslanjam na snagu tog lijeka. Kap ljubavi Božje dovoljno je moćna da izliječi sve rane svih ljudi. Kristova milost temeljno je dobro pojedinca i društva. Kada ona nestaje, sve se obrušava u tamnu provaliju kaosa.